Dobar dan i dobrodošli na kanal Veliki dioničar. Današnja tema nam je koje dionice s američkog tržišta bi mogle porasti ukoliko Donald Trump ostvari svoj drugi mandat kao predsjednik Sjedinjenih država. Današnje izlaganje započet ćemo sa dionicom Bank of America Corporation. Kao što možemo znati, republikanci su oduvijek bili više prijateljski nastrojeni za velike banke nego demokrati. Samim time, rezanje poreza od strane Trumpa te smanjivanje korporacijskog poreza svakako je doprinijelo dosta za razvoj američkih banaka. Ukoliko možemo vidjeti da njegov protukandidat Joe Biden predlaže povećanje, odnosno vraćanje korporacijskog poreza natrag, svakako da ostanak Trumpa kao predsjednika je vrlo dobra opcija za banke. Trenutno dosta primamljiva cijena od oko $25 zvuči dosta dobro, a i sama činjenica da Warren Buffett je uložio preko $800 milijuna u ovu dionicu nam garantira ipak neku sigurnost i mogućnost rasta. Za razliku od mnogih predviđanja koji govore da suradnja između Jeff Bezosa i Donalda Trumpa nije moguća, ipak vjerujem da dionica Amazona će svakako nastaviti i dalje rasti ukoliko Donald Trump ostane kao predsjednik, odnosno dobije svoj drugi mandat. Cijena dionice od $3.195 će sigurno još i rasti, tako da vjerujem da Amazon je pravi izbor. Sljedeća korporacija je ExxonMobil Corporation. Svakako da u narednim godinama cijena nafte i fosilnih goriva će opadati, ali po meni ovo zvuči kao dosta dobra prilika, jer kao što možemo vidjeti, ExxonMobil Corporation je jako visokom padu i cijena dionice je dosta povoljna. Jedan od razloga zašto smatram da bi ova korporacija mogla uspjeti je zato što je Amerika u zadnje vrijeme unaglo povećala svoje zalihe i rezerve nafte. Za razliku od Joe Bidena, kao što znamo, Donald Trump je ipak osoba koja voli eksploatirati naftne derivate, te bi upravo ovakva grana industrije mogla dosta porasti. Slijedi nam jedna dosta zanimljiva društvena mreža Twitter, koja je svakako popularnija u Sjedinjenim državama nego kod nas u Europi. Kao što znamo, odnos između Trumpa i Twittera je toplo-hladan, ali svakako da Donald Trump uživa objavljivati svoje objave na Twitteru i samim time podizati popularnost te društvene mreže. Nažalost, njegov kandidat Joe Biden vjerojatno je staromodniji i ne bih se služio Twitterom kao Donald Trump, tako da cijena dionice Twittera bi mogla pasti ako Trump izgubi, odnosno Biden dođe na mjesto novog predsjednika. Slijedi nam još jedna društvena mreža nakon Twittera, a to je Facebook. Svakako da će dionica Facebooka nastaviti rasti pod vlašću Donalda Trumpa, a to je zato što Facebook, isto tako kao i Twitter, dosta ovisi o objavljivanjima predsjednika Donalda Trumpa. Nakon Facebooka slijedi nam korporacija Lockheed Martin Corporation. Svakako da obrana i zrakoplovstvo će dobro stajati za vrijeme vladavine republikanaca, a znamo da je Donald Trump jedan od njih. Korporacija Lockheed nije imala baš najbolji uspjeh za vrijeme vladavine Billa Clintona, ali se lijepo oporavila i porasla za vrijeme vladavine Georgea Busha. Samim time, u narednim godinama kada je došao Barack Obama, ova firma nije dobro napredovala, ali kako se nameće zaključak da republikanci ulažu upravo u zrakoplovstvo i obranu, ostanak Donalda Trumpa je dosta dobra opcija. Slijedi nam New York Times. Svakako da ostanak Donalda Trumpa jamči čitanost i dosta kontroverzi, što će svakako dobro doći korporacijama kao što je New York Times, jer upravo oni žive od Donalda Trumpa i njegovih skandala. Trenutno dosta prihvatljiva cijena dionice od oko $45 zasigurno bi mogla još i porasti, tako da mogao bi biti ovo dobar izbor. Slijedi nam Caterpillar koji bi svakako mogao ponovo porasti više nego što se je nalazio 2018. godine, jer kao što znamo Donald Trump ima u planu sagraditi zidove između granice između Meksika i Sjedinjenih država. Tako da upravo ovakva
korporacija bi mogla ostvariti dosta veliki profit i dionica bi mogla još nastaviti i duplo rasti, kao što možemo vidjeti da se solidno oporavlja od krize 3. mjeseca ove godine.